Zanimljiv program koji će se odvijati tijekom dva dana ponudit će besplatne koncerte i vrhunski tradicijski gastronomski užitak, obogaćen velikim izborom piva. Grupacija Valamar uz turističku zajednicu grada Dubrovnika odlučila je promovirati događaj u koji je ukomponirano kraft ili zanatsko pivo, koje proizvode male i neovisne pivovare u malim količinama, ali vrhunske kvalitete. Ono što ćete kušat, popit, pojesti je drugačije nego na drugim festivalima. Kušat ćete vrhunske stvari. Imate 60 vrsta pivi na festivalu. Nekom se neće svidjeti prva, kušajte drugu, od tih 60 vrsta doći ćete do one koja vam se sviđa na kraju krajeva. Naravno, ograničenje nije samo na pivi, postoji i glazbeni program koji prati ovu scenu. Mislim da je Jura Stublić 15. lipnja i Letu Štuke 16. lipnja, da su zanimljivi bendovi koje na neki način rijetko dolaze u Dubrovnik, nisu dugo bili, mi po tome biramo nekako bendove. Imate kuta gdje možete kušati sva ostala pića koja vam se sviđaju. Staviti koncert na dan održavanja sportskih događanja, pogotovo kada je u pitanju nogometno prvenstvo i igra hrvatske reprezentacije, uvijek je upitno, no u ovom slučaju se odlično uklopilo u cijelu priču. Mi smo uspjeli u suradnji sa Valamarom organizirati dva velika 5-metarska ekrana u HD rezoluciji i svim onim brojevima koje stoje iza toga. Dođite prije na utakmicu, poslije kreću Letu Štuke. Bez obzira na financijske izdatke, organizatori su uspjeli zadržati besplatan ulazak na događanja. Jako mi je drago zbog toga što je besplatan ulaz. 15. i 16. lipnja pozivam sve građane grada Dubrovnika, goste, strane, domaće, okolicu, dođite. Ako vam se ne sviđa pivo, dođite na bendove, kušajte neku pivu, možda se i zaljubite u nešto od toga. Drugi dio ovog festivala održat će se 31. kolovoza uz besplatan koncert grupe Let 3, kao i Eda Majke koji će nastupiti 1. rujna. Ćao.